Pozdrav, bok, Darko je. Želim ti dobrodošlicu u podcast o fotografiji i svemu oko nje. I tema ovaj puta je kako legalno poslovati kao fotograf u Hrvatskoj. A budući da se nalazim u Hrvatskoj, pa tu onda imam više iskustva što se toga tiče. I kao prvo, disclaimer. Nisam računovođa i ne mogu onako davati savjete što je u stvari u tvojem slučaju najbolje i da li je ovo 100% točno u svim slučajevima što ću dalje pričati. Tako da za bilo što da ti je potrebno konkretno, u svakom slučaju obrati se računovođi i porazgovaraj o svojem konkretnom slučaju što te zanima i na koji način što riješiti. Kad smo riješili to, imamo onako za početak, ponovo početak, 4 na neki način slona u sobi koja mislim da bi bilo dobro adresirati odmah što se tiče ovog legalnog poslovanja fotografa u Hrvatskoj. Kao prvi slon je da, ima smisla legalno poslovati. Realno, ispod stola i na crno plaćanje, istina, još uvijek se dešava i u svakom slučaju funkcionira to sivo tržište, ali sve više i više ljudi traže račune, da ne velimo da je to na kraju nelegalno. Tako da, ako se već ne slažemo oko ovoga, već bolje da uopće niti ne gledaš ostatak epizode. Drugi bići slon, kojega bi bilo dobro pričati, koje postaje dosta onako nedoumica i nesuglasica je PDV. A PDV, u stvari, ulazak u sustav PDV je relativno jednostavna stvar. Bilo da imaš obrt, bilo da imaš tvrtku, j.d.o., d.o. obrt, ulazak u sustav PDV je obavezan tek iznad 40.000 eura prihoda godišnje. U osnovi iznad 40.000 eura računa godišnje, što će se možda mijenjati, ali u ovom trenutku je još tako. Ne znači da j.d.o., d.o. mora biti u sustavu PDV-a, isto tako ne znači da obrt ne može biti u sustavu PDV-a. Toliko o tome. Treća stvar, jesam na trećoj? Da, treći slon unutar sobe je ja već radim negdje drugdje, znači ja ne mogu ništa drugo raditi u tom smislu. I ne, ovo nije točno. Po zakonu možeš dodatno raditi ako to direktno nije konkurencija poslodavca tvojem, bez ikakve njegove obavještavanja ili neke pismene suglasnosti njegove do 8 sati tjedno. Tako da svakako možeš raditi u bilo kojem od ovih oblika sljedećih koje ću objasniti. Tu postoje itekako mogućnosti i nije se potrebno raditi na crno samo zato jer radiš negdje drugdje. I četvrti slon koji dosta često se u fotografskim krugovima okreće i priča o njemu je majstorski ispit. Da, ako želiš otvoriti obrt, treba ti majstorski ispit. Postoje one fore da nešto, obrt za snimanje, i ako ti je i uspije otvoriti na taj način, realno kod inspekcije ti to vjerojatno neće proći. Tako da samo to je na klimavim nogama dosta, dapače. I takako ima smisla završiti fotografsku školu, proći majstorski ispit i naučiti dodatno, no nekad to iziskuje dodatno vremena, a nekad se nema vremena za to, mogućnosti i ostalo. I tu postoje i druge mogućnosti osim obrta da se svejedno radi kao fotograf. Ali ako želiš otvoriti obrt, da, potreban ti je taj majstorski ispit. Ok, kad smo prošli ova 4 slona u sobi koje dosta rade nered okolo, može upućiti na način što u stvari su mogućnosti. Prva mogućnost je svako autorski ugovor.
Fotografija je sama po sebi autorsko djelo i kada ti nekoj ili osobi, fizičkoj osobi ili pravnoj osobi, to jest tvrtki, obrtu, odrađuješ nešto u smislu, isporučuješ te fotografije, svoja autorska djela, možeš s njima sklopiti autorski ugovor. Gdje u tom slučaju, istina, ne nastupaš kao neka pravna osoba, obrt, tvrtka, nego kao fizička osoba, gdje ti oni mogu isplatiti legalno, normalno, uz sve isplaćene doprinose državi i ostalo, na tvoj žiroračun osobni naknadu za tvoj rad. Ovo je povoljnije nego ugovor o djelu, budući da je reč o autorskom ugovoru, nešto su manji porezi, doprinosi, kalkulator što se tiče toga ću postaviti, to jest je postavljen dole u opisu, tako da možeš pogledati malo kako to izgleda kad napraviš autorski ugovor s nekim. Koliko te u stvari to dođe od ukupne cifre, koliko dođe van. Mali nedostatak je što je to realno za onako neke sitne, ne baš redovite posliće napraviti i tu čak ima, mislim, i nekih ograničenja koliko se može u stvari godišnje i napraviti tih ugovora, to jest prihoda kroz taj dio. Tako da tu je svakako nešto za nekoga ko možda hoće početi malo iskušati nešto i dalje vidjeti kako će to funkcionirati. Drugi oblik legalnog poslovanja kao fotografa je obrt. Obrt najčešće se gleda vezano uz paušalni obrt gdje su onda ovi porezi na fiksnoj nekoj razini po razredima postavljeni i tu možeš kao osoba otvoriti relativno jednostavno i relativno povoljno financijski gledano taj obrt. Što sam rekao na početku, majstorski ispit je početna i obavezna stvar koju moraš imati za taj fotografski obrt i tu nema puno da se može oko toga proći, nego položiš majstorski pa možeš imati obrt. Ono što se često ne priča oko obrta je da postoji osobna odgovornost unutar obrta. Znači, svi tvoji privatni računi su zajedno sa tim poslovnim računima u obrtu doslovno spojeni. Sve je u stvari kroz tvoje privatne račune moguće vidjeti porezno i moguće isto na taj način da te i porezna gleda i provjerava na koji način prolazi. Ne daj Bože slučaju da budeš dužan nekome, nevezano uz šta, doslovno tu može biti i tvoja imovina na buldiju. Dobro za znati, rijetko kada se o tome priča, ali dobro je za znati i taj detalj. Ono što je obično kao prednost obrta postavljeno je da je jednostavno računovodstvo koje možeš raditi i sam. Vjerojatno, realno, ja se ne bi upuštao to o računovodstvu, velim, koji zakoni su trenutno svi postavljeni, šta, kud, koja brojčica ide, zašto ide, koliko, kad. Ima tu detalja kojih stvarno trebaš voditi računa da ne zezneš nešto i uvijek je dobro imati pomoć nekog stvarno računovođe koji će ti riješiti to. Treći oblik legalnog poslovanja je d.o.o., to jest j.d.o. Male su razlike, glavna je razlika da je kod d.o.o. potreban veći početni kapital. Razlika prema obrtu je iz samog naziva d.o.o. društvo sa ograničenom odgovornošću. Znači, nema ovdje osobne odgovornosti. Ono što su poslovni računi su totalno odvojeni od tvojih privatnih računa. Nema veze jedno s drugim i možeš odgovarati samo za onu imovinu koja je unutar tvrtke d.o.o. j.d.o. Možda je isto dobro da naglasiti ako krećeš u to i nemaš klijente od početka, nemaš možda račune, ako otvoriš j.d.o. bar znate da ćeš sljedeći mjesec morati isplatiti barem plaću i doprinose državi. Ako si uplatio doslovno 1 euro u to i nemaš računa za naplatiti, onda
je malo čudno, onako, nemaš otkud platiti ni plaću, a niti doprinosi državi, što je važnije dosta. Ili ono što znaju reći kao da je veća stvar je također potrebno ti je u svakom slučaju računovodstvo. Znači, u obrtu možda i nije, neko će to moći sam, dio je dosta kompliciraniji, barem sam tako čuo što se toga tiče, i stvarno ti je potrebno vanjsko računovodstvo koje će ti voditi računa oko svih tih izvještaja, gdje u koju rubriku ide koja brojčica i sve ostalo. Tako da ovo bi bilo 3 glavna načina na koje se može poslovati legalno u Hrvatskoj. Nevezano je u sva 3, da li si zaposlen negdje ili nisi. Tako da tu u svakom slučaju to nije ograničenje da ne možeš otvoriti obrt, da ne možeš raditi autorski ugovor ili da ne možeš otvoriti j.d.o. ili d.o.o. ako se negdje u istom trenutku zaposlen. Tu će biti nekih razlika što se tiče isplata plaće i doprinosa. Kao što sam rekao, dobro je posavjetovati se sa računovođom, to jest ne dobro nego obavezno, prije nego kreneš u nešto takvo. U svakom slučaju bi bilo dobro krenuti u nekom od ova 3 smjera što se tiče legalnog poslovanja i na kraju izdavati račune što je moguće u slučaju obrta ili d.o.o.-a. Nadam se da pomaže. Ako misliš da bi nekome drugome također pomoglo, samo mu šeraj ovaj video i da pogleda, da i dalje možda istraži što bi bilo interesantno što se toga tiče. To je bilo to za ovaj puta. Hvala na dolasku i pozdrav, vidimo se. Bog od Darka.